Odjel za kulturu, medije, sport i informiranje Hrvatskog narodnog sabora održao je konferenciju za novinare u povodu kulturnog programa HNS Plus, čiji prvi ciklus započinje u petak 6. svibnja u Mostaru. Mi smo pokrenuli u okviru odjela, odnosno glavnog vijeća, i ovaj projekt HNS Plus da pokažemo upravo ovu dimenziju i širinu koju HNS želi imati, da nije to samo politička institucija, već ona institucija koja okuplja i na neki način koordinira i naše društvene i kulturne i sve druge potencijale. Taj projekt, kažem, kao prvo treba podići svijest kod ljudi o tome što je zapravo HNS, a onda i konkretnim programima pokazati da imamo sadržaje i programe i ljude koje vrijedi predstaviti. HNS Plus svojevrsna je kulturna karavana koja za konačni cilj ima angažiranje svih građana koji mogu dati svoj obol kulturnom, pa samim time i svakom drugom napretku Bosne i Hercegovine. Gloria Lujanović, jedna od autorica projekta, predstavila je program koji će se do 15. lipnja održavati u Mostaru, Vitezu, Kiseljaku, Posušju i Širokom Brijegu. Znači posjetiti sve druge gradove i općine u BiH kroz naše druge cikluse, ali i neke druge aktivnosti, znači nećemo se samo bazirati na ovo, planiramo neke izložbe, projekcije filmova, a kasnije se posvetiti nekim sportskim stvarima i tako dalje, ovisno na kako to sve bude priča raslaju. Autori su se na kraju zahvalili svima koji su im pomogli u ostvarivanju prvog ciklusa programa i pozvali sve zainteresirane da se priključe i daju svoj doprinos ovom hvale vrijednom kulturnom projektu.